hrvatska javnosti, petak je, još jedan pregled tjedna. U ponedjeljak nam je stigla loša vijest, nitko se ne želi vratiti u Hrvatsku. Naime, vladin paket mjera Biram Hrvatsku na snazi od 1. siječnja sa kojim vlada sa 200 tisuća kuna želi stimulirati povratak ljudi iz inozemstva, uspio je proizvesti ravno nulu. Naravno, ako ne računamo Nikolu Kalenića koji se vratio u Ajduka. Jednako uspješno kao i osnivanje ogranka HDZ-a u Irskoj, zemlju koju su dobrano napučili vrijednom i obrazovanom radnom snagom, što se recimo, vrlo zanimljiv podatak, na izborima 2019. dobro vidjelo kroz činjenicu da su dobili jedan glas. Navodno je i ta osoba kasnije zvala Državno izborno povjerenstvo i opravdavala svoj izbor velikom dioptrijom i činjenicom da je sinoć kod susjeda bila proslava rođenja sina. Desert utorkom, bonusi u Podravci. Predsjednica uprave 972 tisuće kuna, ostalim članovima 641 i nešto, dva puta po 606 tisuća kuna i jednom 677 tisuća i 500. Ukupno 3,5 miliona kuna u jednoj jedinoj isplati, istovremeno prosječna plaća u Podravci negdje oko 4 tisuće kuna. Ukratko, članovima uprave podijeljeni bonusi koji predstavljaju iznos koji bi običan radnik zaradio u 75 godina radnoga staža. Dakle, za taj novac morao bi raditi dedek punih 35, japa još 35, a i sinek bi dodao svojih 5 godina. A da bi dosegli iznos njihovih godišnjih plaća, koji premašuje debelo 20 miliona kuna, jednoj bi obitelji trebalo zavrknuti rukave i početi ozbiljno raditi još u doba Matije Gubca. I ove srijede vidjeli smo da je ministrima vrlo ugodno. 8 bolnica u 4 mjeseca ove godine gotovo da nije uplatilo niti kunu za potrošene lijekove. Ostatak obveze plaća se sa zakašnjenjem u gotovo 200 dana. Ministar financija Zdravko Marić morat će u rebalansu proračuna opet naći novu rupu u državnoj lisnici, jer su dugovi za potrošene lijekove premašili iznos od 6 milijardi kuna, od čega je dospjelo 4 milijarde. Dvije godine nakon potresa, niti na Banovini, niti u Zagrebu, kada je o sanaciji riječ, ništa. Ovdje imam dokumente koje su mi poslali privatni investitori, evo ih ovdje. Ljudi su sami sve napravili, potrošili preko 300 tisuća kuna i trenutno se nalaze u nevjerojatnoj ping-pong partiji između Fonda za obnovu i ministarstva. Kada bi se ljudi primili posla, ljudi koji su zato plaćeni u ovoj državi, za samo nekoliko dana vidjeli bi lijep broj otvorenih gradilišta. Trebalo bi, recimo, maknuti javnu nabavu za izvođače u privatnim zgradama, pustiti ljude koji su sami spremni obnoviti svoje objekte, ali bojim se ništa od toga. U mirnoj hladovini svojih ministarskih fotelja i pod neprobojnim suncobranom Andreja Plenkovića samozadovoljno se izležavaju ministri Beroš i Paladina, a i za ostale bi narod rekao da se vrući vode napili nisu. Hit četvrtka bila je jučerašnja rasprava o uvođenju eura. Premda smo ponudili argumente kako trenutno nismo spremni za uvođenje jedinstvene valute sa Europskom unijom, kako je to gubitak hrvatskog suvereniteta, kako građane očekuje porast cijena i neizvjesnost oko podmirenja osnovnih životnih troškova, nismo mogli ne primijetiti kako, recimo, u parlamentima Češke, Poljske i Mađarske, to su zemlje koje dalje imaju svoje nacionalne valute, njihovi predstavnici manjina podržavaju takvu odluku, dok u našem saboru predstavnice manjina oduševljeno glasaju i kliču euro, euro, sretni kao vrijedne pčelice na mirisnom pupoljku državnog proračuna. I evo nas danas na petku. Inicijative lijeve koalicije i Mosta za raspuštanje hrvatskog parlamenta danas će sigurno biti top tema. Ishod je svima vrlo jasan. Doduše, i jedni i drugi predlagatelji imali su do sada puno prilika pokazati se sa iznimno lošim ili gotovo nikakvim uspjehom. Budite bez brige ili nemajte nade, kako god želite. Sabor će ostati do daljnjega, premda već odavno ne predstavlja niti birače koji su tamo poslali svoje zastupnike, niti jedan jedini komadić brige o boljoj i suverenoj Republici Hrvatskoj. I bit će tako, nažalost, kako bi rekao vrhovni generalisimus Plenković, dok se drugačije ne naredi.